Strast, uzbuđenje, karate spektakl s više od 3 desetljeća uspješne tradicije, 8 vrhunskih boraca različitih kategorija odmjerava snage u apsolutnoj, osvajači medalja s olimpijskih igara, svjetskog i europskog prvenstva, Super 8, samo jedan pobjednik. Priča koja je krenula još 1992. s vremenom je prerasla okvire i ispisala jedan pravi iskorak. Croatia Cup u organizaciji Karate kluba Croatia izrastao je u jedno od zapaženijih natjecanja u ovom dijelu Europe. Cijela priča krenula je 1992. godine, Croatia Karate Cup, tradicionalni turnir, i do sad smo ih održali 30, 2 smo propustili u vrijeme pandemije. Ideja je bila fantastična, planirali smo i Super 8 odmah od starta, međutim nismo organizacijski bili spremni, ali već od 1996. godine startali smo sa ovom velikom priredbom Super 8 i imamo ju i danas. 1996. turnir je dobio novu dimenziju uvođenjem prestižnog Super 8, pozivnog turnira za 8 vrhunskih boraca i borbe za bogati nagradni fond. Prvi pobjednik Super 8 je francuski predstavnik Pina koji je osvojio i prva 2 izdanja turnira. Meni je to jedno od najjačih finala. Naime, prvo finale kada je naš Pina svjetski prvak pobjedio u finalu Benetela i pokojni Andrija Mijačka je čestitao na velikoj priredbi i vrhunskoj organizaciji i vrhunskim karate natjecateljima. Zagrebački tatami godinama je domaćin svjetskoj karate kremi. Najviše naslova ima Gerunov iz Rusije, 5, Belgijac s hrvatskom putovnicom Lefebvre ima 4, a turnir su osvajali i zlatni olimpijci iz Tokija poput Luigija Busse. Teško ih je dobiti, neki kalkuliraju, ne žele se susresti sa svojim konkurentima na svjetskim prvenstvima, ali evo, ponajbolji svjetski borci bili su gosti na ovom turniru i osvajali su, a imamo i primjer da je olimpijski pobjednik 2010. pobjedio na Super 8. Pa to je jedan fenomenalan podatak. Olimpijsko zlato osvojilo je Super 8 Croatia Karate Cup, a imamo opet primjer da Davide Benetelo koji je 9 puta nastupio i nije ni jedan put osvojio kup. Uvijek je bio i poseban izazov za brojne domaće osvajače, među kojima su bili i Pero Vučić, Anđelo Kvesić, Ivan Kvesić i Enes Garibović. Zagreb, Trnsko, karate. Lijepa i uspješna karate priča ušla je i u 4. desetljeće i ne misli stati na ovom.